konačno reći kada je taj datum, jer se spominje taj svibanj. Koliko je izgledno da je to baš svibanj? Pa mi smo tako računali da će biti kraj travnja, početak svibnja, to je bilo neki naš radni datum od lipnja prošle godine. Hoće li biti ili ne, to sada ne znamo. Ne znamo zato što se Plenković boji zapravo donijeti odluku kada će točno biti, jer taktizira do zadnjeg momenta, a boji se vjerojatno zato što je svjestan da nema dovoljnu podršku da bi mogao sastaviti narednu vladu. I još jednom da podcrtam, ovi izbori će biti izbori između toga želimo li imati zaista svoju državu u punom smislu riječi ili ćemo imati HDZ-ov feud. Znači, o tome će se odlučivati. I on to zna i zato ne govori koji je datum izbora. A mi ove subote na Markovom trgu tražimo da se raspišu izbori odmah. Jer nikakav rad u ovom parlamentu više nema smisla.